Veliki pozdrav, dragi moji, evo me diskografski nakon dugo godina, još od 2011. godine ja nisam objavljivao album. Sad mogu sa ogromnim zadovoljstvom najaviti pjesmu koja je spoj hard rocka i sevdaha u svim onim pozitivnim vrlinama, elementima tih stilova. Tu je moj dragi prijatelj i kolega Halid Bešlić. Znači, publiko najdraža, dobivate duet Siniša Vucu i Halid Bešlić. A vrlo brzo iza nove godine očekujte i jedan interesantni album, jer će biti skoro 30 pjesama i raznovrsno i od srca i kvalitetno. Živjeli i uskoro i novi album, a sada pjesma Dragi Bože.